će temeljem te prijave postupiti ukoliko utvrdi da je ona osnovana i vjerodostojna. Dakle, ako postoje elemente, dakle, on će moći pokrenuti postupak. Dijelite li ovaj optimizam ministra? Pa ja razumijem ministra da je morao predstaviti naravno poboljšanja. Dakle, tehnička poboljšanja doista jesu učinjena. Međutim, ono o čemu se vodila rasprava proteklih skoro sad već godinu dana, dakle od prošle godine od 12. mjeseca kada je iz Upravnog suda, kad su došle one presude, dakle u slučajevima Bandić, Karamarko i tako dalje, to je pitanje tog članka 5. u tom zakonu, sad u ovom novom tekstu članka 6. načela djelovanja gdje se tvrdi da dužnosnici trebaju obavljati dužnost časno, pošteno, nepristrano i da ne naruše svoju vjerodostojnost. To je maknuto, dakle, ne vidi se iz ovog teksta zakona može li povjerenstvo da utvrđivati da je neki dužnosnik u svom djelovanju prekršio taj članak sad 6, jel? A da nije neku konkretnu povredu napravio, primjerice da nije točno ispunio imovinsku karticu ili da nešto drugo nije deklarirao neki interes. Evo, i zato sam na početku rekao da je korak nazad, zato što je taj dio, oprostite što malo sam odužio, ali da vam pojasnim, taj dio je i sam taj GRECO na koji se svi spominju, je rekao da je to kičma zakona, dakle da je to stup tog zakona i da bi trebalo u budućnosti osigurati mehanizme za implementaciju tog članka. Ja moram priznati da ne vidim kako su za ti mehanizmi osigurani, ali evo uzimam da ja možda dovoljno ne razumijem o čemu je tu riječ, pa nisam u stanju protumačiti kako je sad to povezano. Dakle, čini mi se, da zaključim, da ovo sve što je ministar rekao bi stajalo i da se sad taj članak 6. potpuno izbriše i da ga nema. Podsjetimo gledatelje zapravo na upravo tu kronologiju članka 5 nekadašnjeg, odnosno načela. Ja ću ga još jednom i pročitati, odnosno njegov prvi dio. Dužnosnici su obnašanju javnih dužnosti obavezni postupati časno, pošteno, savjesno, odgovorno i nepristrano, čuvajući vlastitu vjerodostojnost i dostojanstvo povjerene im dužnosti. Ta priča je u fokus dospjela još za vrijeme bivše čelnice, odnosno prošlog saziva povjerenstva, Dalija Orešković, upravo pozivajući se na načela djelovanja, odlučila je prozvati Tomislava Karamarka, tada potpredsjednika vlade, Tima Oreškovića. Bio je to i potres koji je onda u konačnici izazvao i kraj čitave te priče. Nakon toga, u vrijeme Nataše Novaković, proširile su se teme zbog kojih su se propitivali dužnosnici na temelju načela djelovanja. Naime, Andrej Plenković bio je tu spominjan kako zbog onog slučaja Helsinki, riječ je o odlasku HDZ-ovaca vladinim avionom na summit pučana u Helsinki, bilo da je riječ o ljudima upletenima u aferu Borg. Tu je bio i Zoran Milanović, koji se i danas osvrnuo na čitavu priču, a dužnosnici su počeli u posljednje vrijeme odgovarati povjerenstvu uz pomoć Visokog upravnog suda. Danas upravo to pitanje postavljeno je i ministru Malenici. Primijetit ćete, stalno se poziva na sudsku praksu koja je međutim sve samo ne jednostavna i transparentna. Odredba o načelima se nije mijenjala, međutim tu treba uzeti u obzir praksu upravnih sudova, praksu Visokog upravnog suda i odluku Ustavnog suda koji je jasno u svojim odlukama istaknuo što su načela, da su to zapravo opća pravna načela koje treba primjenjivati na način da ih se poveže sa nekom drugom povredom ovoga zakona. I sukladno toj praksi sudova smo postupili prilikom izrade ovoga zakona. Dakle, sud je jasno utvrdio da se radi o općim pravnim načelima koje nisu podobna za samostalno utvrđivanje odgovornosti. Iz preporuka GRECO-a nigdje ne proizlazi obveza da se uvedu sankcije za načela. Dakle, više puta sam u uvodu istaknuo da se načela kao takva, kao opća pravna načela i dalje nastavljaju koristiti, povezujući se na konkretne povrede odredaba ovoga zakona. Dakle, mi smatramo da postoji dovoljno alata i instrumenata u odredbama ovoga zakona temeljem kojih povjerenstvo može postupati. Dakle, stav je sudske prakse da su načela opća pravna načela koja služe na način da se dodatno pojača i poveže sa pojedinom odredbama ovoga zakona.
Pustili su vam otprilike 4 puta ministra koji kaže da su Ustavni sud i Visoki upravni sud zaključili da načela ne mogu ići samostalno, iako je on to ponovio i nekoliko još puta više, ali nemamo toliko vremena u emisiji. Međutim, profesore, nije to tako jednostavno kao što ministar tvrdi. Naime, Ustavni sud je u presudi na koji se on poziva eksplicitno napisao da ne dovodi u pitanja načela, a Visoki upravni sud je odlučio se za jedan salto koji nije viđen u hrvatskoj pravosudnoj praksi, naime oglušio se o Zakon o sudovima, za 180 stupnjeva promijenio svoj stav kroz jedno sudsko vijeće, a da nije sazvao opću sjednicu sudaca, što je po Zakonu o sudovima morao ako tako drastično mijenja svoj pristup. Da, to je sad iza nas i to smo, ja mislim, već dosta puta analizirali. Ono što mi se ovdje čini posebno važno naglasiti je zapravo ko vodi zakonodavnu politiku u ovoj zemlji. Sabor, odnosno vlada koja će predložiti zakon, ili sudovi. Pazite, ministar tvrdi da on nije mijenjao zakon zbog sudske prakse. Pa valjda bi trebalo biti obrnuto. Valjda bi zakon se trebao donijeti da bi se onda sudska praksa sa tim zakonom korigirala. Dakle, mi nemamo precedentsko pravo, koliko je meni poznato u Hrvatskoj, dakle, presedane, nego imamo zakone. Suci sude na temelju zakona. A ne pišu se zakoni na temelju presuda? A ne pišu se zakoni da bi se udovoljilo presudi, da sad ispada da je sud iznad našeg zakonodavca, jer eto, sud tako sudi, pa mi ne možemo promijeniti zakon, jer sud je sud, ok. A što se tiče, to je jedna stvar. Što se tiče ovog preporuke GRECO-a, GRECO je zapravo, kao što sam i rekao u početku, rekao da je to osnova tog zakona, jer moramo biti svjesni činjenice da Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa nije obično upravno tijelo. To je neka vrsta etičkog sudišta, možemo reći tribunala, koji upravo prosuđuje jesu li ponašanja dužnosnika u skladu sa časnim, poštenim, nepristranim obavljanjem dužnosti. Dakle, da li će se po novom zakonu moći procesuirati, vi ste dali izvrstan primjer Helsingija. Dakle, to je sad jedan od dužnosnika ovdje koji je aktualan, Bandića više nema, Karamarko više nije u politici. Dakle, imali ste situaciju gdje su političari vladinim avionom išli na stranački skup. Izvrstan primjer da propitamo je li to časno, pošteno obavljanje javne dužnosti, je li to moralno, je li to etično, je li to, dakle, o čemu se tu radi? Hoće li povjerenstvo moći u takvim slučajevima u budućnosti djelovati? Meni se čini da neće. Jer to nije direktno povezano sa tamo nekom ovim prekršajima ako on ne deklarira neki privatni interes, ako ne prijavi imovinsku karticu. Dakle, čini mi se da se... To su vrlo suženi točke koje su u članku 7 raspisane. Dakle, čini mi se da se ovom sad novim zakonom uloga povjerenstva sužava u jedno puku administrativno tijelo koje će to administrirati, zapravo u najvećoj mjeri će administrirati imovinske kartice, i ako slučajno neki ministar nije napisao da ima voćnjak od 350 kvadrata, a zapravo je 3500 kvadrata, dakle, pogriješio jednu nulu, onda će to nekome tamo signalizirati, pa će taj neko reći, evo ga, sukob interesa. To nije svrha Povjerenstva za odlučivanje sukoba interesa, već je upravo članak 6. I trebalo je razraditi neke mehanizme mehanizme da se implementira taj članak 6. Evo, pa da se onda kaže, ok, nemate sankcije novčane, ali imate javnu objavu presude, što je, by the way, da se usput budi rečeno na hrvatskom, također ispalo i sankcija. Sad su sankcije opomena i novčana sankcija. Nema javne objave presude više koja se na javne objave odluke, ne presude, nego odluke povjerenstva, koja se navodi kao jedna od sankcija koje povjerenstvo po starom zakonu ima. Da li to znači da se neće niti moći neke sankcije objavljivati? Da li je to moguće da onda javnost ostane čak i uskraćena za dio postupanja povjerenstva? Pa vi ste imali, pa ako idemo s ovim striktnim tumačenjem, sve ono što je samo striktno propisano, moguće je doći na takav zaključak. Jel? Zato što je prije to bilo eksplicitno jedna od sankcija, jer upravo to je, nije da vas nužno novčano kazni, već da samo deklarira i kaže u toj situaciji vi kao dužnosnik niste postupili časno, pošteno, odgovorno, nesavjesno prema javnosti, javnom novcu, i to je svrha povjerenstva. Dakle, tu imate na tisuće takvih situacija, upravo ovo, putovanje službenim zrakoplovom ili službenim automobilom u kampanju. Je li to odgovorno obavljanje svoje dužnosti? To je pitanje, to su ta pitanja koja bi zapravo i trebala dolaziti pred povjerenstvo. Jedan od rijetkih točaka gdje se Milanović i Plenković gotovo u potpunosti slažu jest napad na povjerenstvo za sukob interesa, odnosno na pitanje načela djelovanja. Poslušajmo što je predsjednik države danas imao za reći o ovome. Prvotna ideja, odnosno prvotni izričaj zakona iz 2011. koji je usvojen u jesen 2011. godine kao dio paketa
hrvatskog pregovaranja za članstvo u Europskoj uniji, još u vrijeme gospođe Kosor, nekoliko mjeseci prije mog dolaska, je potpuno nametnut iz Brisela, odnosno bilo bi dobro da je nametnut iz Brisela, nego je to neki sestrić od neke zaove, negdje tamo kraj Bukurešta. Dakle, ljudi su se naprosto, davali su si mašti na volju kako bi oni to savršeno uredili. Neka prepišu njemački ili austrijski ili britanski model koji ne postoji. Dakle, na Hrvatskoj su u stvari eksperimentirali i mi smo morali usvojiti, a kasnije to nisam mogao mijenjati prije ulaska Hrvatske u Europsku uniju, jedan model koji ne valja. Dakle, to otvoreno tvrdim, on ne valja. Njime se politički manipulira, to su nažalost radili i ljudi koji su u to povjerenstvo dovedeni kao takozvani stručnjaci, postali su političari iz Žbunja, iz Šipraže, prikriveni političari istog trenutka i kasnije i političari i političarke, to je nepošteno. Sustav prema kojem su to radili saborski zastupnici kroz princip peer control, dakle da se jednaki kontroliraju, a javnost to gleda, nije savršen, ali je po meni ispravniji. Međutim, na kraju jedna od odredbi tog zakona je bila i da povjerenstvo može od svakog dužnosnika, to je jedno, imam mislim više dužnosnika nego hrvatskih građana, dakle da može tražiti i dobiti na uvid stanje na svim računima te osobe u bilo kojem trenutku. Ok, dakle u bilo kojem trenutku. Povjerenstvo. Tijelo koje ne postoji u Ustavu, koje naprosto nije dio ustavno-pravnog poretka, koje je ubačeno kroz neki običan zakon. I onda smo se mi, dakle ja, tome suprotstavio kao opozicija, ne kao vlast, i rekao da to ne može bez sudskog naloga. Dakle, nitko nema pravo uvida u vaš račun, ukoliko to nije određeno u skladu sa člankom 220 ili 260 ZKP-a iz tog vremena. Nikakvo povjerenstvo, niko. Nikakvi komesari, policajci, isključivo sudovi. Takvi kakvi jesu, s manama nesavršeni, ali due process, dakle ono, propisana procedura. Možete samo zamisliti šta bi bilo kada bi svaki činovnik i tako u nedogled mogao čeprkati po skoro svačijim računima. To ne vodi nikamo. Nadam se da gospodin Čačić nije mislio na to. Ja sam protiv toga. A oni koji su ukrali i tako ne drže novac na računu. A šta znači dubinska provjera, to majke mi ne znam. To je neka sa ronilačkim bocama, šta? I dalje, dakle, nastavlja napade na povjerenstvo. Zoran Milanović reagirala je na ovu njegovu izjavu Jadranka Kosor na društvenim mrežama. Poručila mu je, netočno je da nam je 2011. zakon o sukobu interesa nametnula Europska komisija, dragi predsjedniče. Tražili su samo borbu protiv korupcije. Vlada koju sam ja vodila pisala je zakon odredbu o uvidu u račune dužnosnika. Osobno sam obrazlagala. Poslije je ukinuo Ustavni sud. Inzistira, dakle, profesor Đulobiću, gospođa Kosor, na tome da je ovo nešto što je ona smatrala važnim za borbu protiv korupcije. Kako doživljavate ovo stalno, usuđujem se reći, podsmijavanje Zorana Milanovića sa povjerenstvom za sprečavanje sukoba interesa? Pa moram priznati da ne doživljavam to dobro, posebno zato ovo podsmjehivanje o nekim činovnicima, dakle nisu to nikakvi činovnici, to su javni službenici ili dužnosnici, dakle ljudi koji su došli i rade odgovorno svoj posao. Povjerenstvo je ustanovljeno zakonom, koliko ja znam zakone donosi Hrvatski sabor, koji ima veći legitimitet zapravo od predsjednika. Ono je zakonodavno tijelo. Možda je predsjednik frustriran što nema dovoljno ovlasti, pa onda svako malo nasrće i komentira sve i svašta. Čini mi se da sa razine predsjednika ne bi tako trebao potkopavati vladavinu prava. Dakle, to za jednog demokratskog predsjednika nije primjereno. A na kraju krajeva, i što ako nam je nešto nametnula Europska komisija? Zar to nama nije potrebno? Zar su naši političari zaista toliko divni i krasni da ih ne treba kontrolirati i da, kao što kaže predsjednik Milanović, oni jedan drugoga kontroliraju po načelu ja, tebi, ti, meni. Dakle, trojica tvojih, pa onda dvojica mojih, pa onda ovoga hoćemo, ovoga nećemo. Dakle, njih sve žuljaju te nezavisne institucije jer ih očito ne mogu u dovoljnoj mjeri kontrolirati. Oni jedino mogu izabrati kroz neke te javne natječaje, postoji zakon i onda oni su malo nervozni. Jer očito ne mogu, nisu navikli na kontrolu koju inače kao političari imaju, pa se onda ili posprdno govore o njima ili nastoje to dezavuirati, a u demokratskom društvu takva tijela su važna. Uspoređivanje nas sa Njemačkom ili Velikom Britanijom, pa Velika Britanija nema ustav. Šta će nam onda ustav? Ajmo ga ukinuti.
Mislim, razumijete, to su te paradoksi. Biranje argumenata sa polica. To je upravo to. A kad mi budemo kao Njemačka i Velika Britanija, ja se slažem da nam više povjerenstvo ne bude trebalo. Pritom, stalno Milanović poručuje imamo sudove. Međutim, čini mi se, ispravite me ako griješim, da postupanje može biti i nečasno, i nepošteno, i nesavjesno, i neodgovorno, i pristrano, a da ne bude formalno protuzakonito. Upravo to jeste svrha povjerenstva, jer vi za protuzakonito djelovanje imate prekršaje, imate kazneno zakonodavstvo, dakle imate propisane sankcije. Ovo je jedna vrsta mekih povreda koja su neetična, razumijete? Dakle, to mi nikako da razdvojimo. Dakle, mi nikako da shvatimo da neko ponašanje može biti zakonito, ali da ono nije časno, pošteno, odgovorno. Dakle, evo tipični primjer ovaj. Dakle, dužnosnici lete vladinim avionom. Vjerojatno nijedan zakon tu nije prekršen, jer su oni ministri. Ali oni idu na stranački skup. Dakle, trebala je stranka financirati njihov put. Skarikiram taj primjer, dajem taj primjer jer ste ga naveli, jer je izvanredno pokazuje neke stvari koje nisu obuhvaćene zakonom, nekim zakonima. Vratimo se u 2019. nakratko i poslušajmo kako je Andrej Plenković tada reagirao na zahtjev povjerenstva da dobiju sve dokumente vezano za odlazak u Helsinki na skup Europske pučke stranke. Da li vi možda smatrate da bismo mi trebali doletiti u Helsinki sa službenim avionom, vratiti se službenim avionom u Zagreb i nakon toga putovati ne znam sa koliko predsjedanja da bismo opet došli u Helsinki na sastanak EPP-a? Je li to bit? Šta je poruka ovoga? Poruka je da smo mi povjerenstvu u našim očitovanju objasnili, doslovno nacrtali o čemu se radi. Donekle može, ali pretjerivati ne. Nema šanse. To je poruka. To je važno da znate. Ne, ništa neću dostaviti više. Nacrtali smo im sve. Sve što smo, zato smo i dali vama. Dakle, da pokažemo apsurdno zahtjeva, Marko vam je pokazao nalog. Ja znam svoje ovlasti. Povjerenstvo nek ima svoje. I gledajte, zlorabljenje članka zakona koji govori o načelima djelovanja na ovaj način, nema nikakav drugi efekt, osim pričinjanja političke štete. Dakle, kaže premijer Plenković da mu povjerenstvo pričinja političku štetu. Na tragu te izjave bila je izjava Zorana Milanovića kada je povjerenstvo ove godine odlučilo propitivati njegovo putovanje u Albaniju vojnom jahtom. Nadam se da imamo i tu izjavu. Godinu dana povjerenstvo za sukob interesa treba da bi se bavilo predmetima za koje je dobilo kompletnu dokumentaciju ljetos u vezi korištenja vrhovnog zapovjednika broda Hrvatske mornarice i odlaska premijeru države Republike Albanije koji je sad ponovno dobio na izborima. I sad, ono što mogu reći je da sam do sada bio vrlo, ne znam, suradljiv, da se razumijemo, to uopće nije moja dužnost. Dakle, ja nisam načelnik općine, ja sam predsjednik Hrvatske države, Republike. Ja, tako kaže Ustav, uživam nekakav mandat apsolutne, dakle, nepovredivosti, samo predsjednik, što znači da odgovaram isključivo Saboru, dvotrećinskoj većini Sabora i dvotrećinskoj većini Ustavnog suda i hrvatskim biračima, a nikakvim povjerenstvima, a posebno ne penalnim povjerenstvima, koji su izmišljene umjesto sudova, izglasane običnom većinom jedne stranke u Saboru i oni se bave procjenjivanjem ili predsjednik Republike u sukobu interesa i još će me kazniti sa 1000 kuna. Dakle, ništa od toga. Mijenjajte Ustav. Predsjednik je upravo zato zaštićen da mu se zaobilaznim kanalima vladajuća stranka u nekom trenutku ne bi mogla napijati krvi i ometati ga u njegovom poslu. Smijenite predsjednika. Molim lijepo. Dakle, apsolutnu nepovredivost, kaže, ima Zoran Milanović. Ovo je samo zato da mi se radi politička šteta, kaže Andrej Plenković. I onda nakon toga imamo načela djelovanja koja se potpuno umrtljuje. Pa čujte, ja ne znam jesmo mi u 21. stoljeću ili negdje tamo u 17., 16. ili 17., 18. stoljeću u doba apsolutnih vladara koji su očito nepogrešivi i čije postupanje se ne smije propitivati jer oni su zapravo nepogrešivi. A koliko je meni poznato i koliko mi učimo naše studente, načelo pogrešivosti je jedno od temeljnih načela djelovanja cjelokupne izvršne grane vlasti. Dakle, i svako se može propitivati
propitivati. Dakle, ja ne znam zašto su naši političari toliko nervozni, umjesto da jednostavno dostave dokumente koji povjerenstvo traži. Dakle, ako vas povjerenstvo traži putni nalog ili račun, to su neki službeni javni dokumenti, dakle vladini, to podastrijete i ne trebate vi ništa opisivati, trošiti vrijeme. Vi jednostavno uzmete račun i vidi se koji ministar je išao, gdje je sudjelovao, na čemu je sudjelovao, je li bilo potrebe da on ide. Ja mislim, i onda se to lako se to utvrdi je li to bilo tako ili nije. Dakle, ovdje mi imamo političare koji sa pozicije moći javno nastupaju zapravo i grade se da su oni nedodirljivi. Mi svi njima trebamo vjerovati da oni djeluju u javnom interesu, da nikad ništa ne rade loše i da oni to izgaraju i pregaraju za dobrobit svih nas. Dakle, njihove funkcije su dobrovoljne, na te funkcije ih nije niko tjerao, a kada su se njih već uhvatili, onda su, oprostite gospodo, političari podložni većem standardu od nas, običnih građana. Nataša Novaković prekjučer kaže, bude li doista na tragu onoga što je tada znala, a čini se da jest na tragu, da će upozoriti GRECO na nepoštovanje njihovih preporuka. Međutim, čini mi se da s obzirom na ovako tvrdi stav političara koji su na ključnim funkcijama u zemlji, čini mi se da GRECO može uzalud i dalje upozoravati na probleme. Pa GRECO je već, koliko ja znam, u dva izvješća, 2013. i 2017. O tome se očitovao, rekao da bi to trebalo implementirati, da su načela bitna, da su ona važna, da su ona stup zakona. Mi kad pogledamo Hrvatsku na međunarodnim kriterijima, ljestvicama percepcije korupcije, učinkovitosti javne uprave, učinkovitosti pravosuđa, mi na svim tim ljestvicama stojimo loše. Dakle, upućeni čitatelj vjerojatno neće za Hrvatsku reći da to je zemlja u kojoj je nulta stopa na tolerancije na korupciju i zašto sad neka tamo tijela propituju naše političare, jer u toj zemlji nema uopće korupcije, ona je sporadična, ona je, ne znam, ko što bi se reklo, svinja u Teheranu, dakle ne postoji. Ali to naprosto nije tako. Pticama na grani je jasno da je ova zemlja umrežena, da smo mi zapravo već skoro zarobljena država raznim interesnim lobijima, premrežena od vrha do dna. I zato je dobro ovo što kaže ministar, da se na 1000 još novih dužnosnika proširuje zakon. Dakle, ima tu nekih dobrih elemenata. Nažalost, kada bi se samo još ovaj proširio, dakle, da se djeluje i dalje na temelju ovog članka sad 6. ovog novog zakona, dakle, mislim da bi to bio dobar smjer. A može li ovako izmjena zakona značiti kraj povjerenstva kako smo gledali u dva mandata do sada? Pa neće značiti kraj povjerenstva, povjerenstvo će i dalje raditi, ali će biti, kažem, svedeno na jedno administrativno tijelo koje će administrirati u najvećem broju imovinske kartice i provjeravati imovinske kartice i provjeravati, dakle, točnost tih imovinskih kartica. Možda ovaj dio koji kaže o deklariranju sukoba interesa, dakle, tu će eventualno se moći nešto napraviti, dakle, da za one dužnosnike koji su propustili deklarirati da su negdje eventualno u nekom sukobu interesa ili potencijalnom sukobu interesa, ali čini mi se da za ove neke stvari, ako se ne bude išlo na dopune ovog prijedloga da se i taj članak 6 implementira i da mu se da mogućnost barem da se na deklaratornoj razini povjerenstvo kaže da prekršena su ta načela zbog toga i toga i toga, jer ne smijemo zaboraviti jednu stvar, nije povjerenstvo isto tako nedodirljivo. Protiv odluka povjerenstva te odluke se mogu preispitivati. Dakle, imate sud. Sud bi trebao reći, dakle, zašto su, jesu li načela prekršena ili nisu prekršena, a ne ići na formalno, a vi niste dužni, vi ne možete na temelju toga prosuđivati. A to isto ne, nismo sud vidjeli. Mora ući u meritum stvari i reći zašto u konkretnom slučaju je dužnosnik djelovao časno pošteno ili nije djelovao časno pošteno. To bi bila uloga preispitivanja onda takvih odluka. Profesore Đulabiću, hvala za danas. Čekamo razvoj javne rasprave. Ostanite i dalje s nama. Uskoro uživo u Gracu s nama Dalibor Milas. Komentiramo skandal u Katoličkoj crkvi u Francuskoj.